Lijep pozdrav, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. S nama je danas monsignor dr. Petar Palić, biskup Mostarsko-Duvanski i trajni upravitelj Trebinsko-Mrkanski. Oče biskupe, hvaljen Isus si Marija i dobrodošli. Uvijek je hvaljen, pozdrav vama i svim onima koji će gledati. Hvala lijepa. Jedan ste od najmlađih biskupa crkve u Hrvata, barem 2018. kada ste izabrani na Hvaru, ne znam je li među vremenu netko mlađi izabran, međutim imate jako bogatu biografiju, pa bi ja pročitao kratke crtice iz vaše biografije. Dakle, rođeni ste u Prištini 1972. u obitelji Janjevačkih Hrvata, Sjemnište ste pohađali u Skoplju i Subotici, katolički bogoslovni fakultet u Zagrebu, 96. je zaređeni za svećenika Dubrovačke biskupije. Razne službe ste obavljali u Dubrovačkoj biskupiji, predstojnik katehetskog ureda, osobni tajnik Dubrovačkog biskupa, ravnatelj ustanove za uzdržavanje klera i drugih crkvenih službenika. 2005. odlazite na doktorat na Teološki fakultet u Gracu, gdje doktorirate 2009. godine. Od 2011. do 2017. generalni vikar Dubrovačke biskupije, u to vrijeme član vijeća HBK za katehizaciju i novu evangelizaciju. Od 2017. generalni tajnik Hrvatske biskupske konferencije i predsjednik odbora za sredstva društvenih komunikacija. Papo Franjo imenuje vas početkom 2018. hvarskim biskupom i nakon dvije godine Ove godine, 11. srpnja, imenovani ste Mostarsko-Duvanskim biskupom i trajnim apostolskim upraviteljem Trebinsko-Mrkanske biskupije. Upravu biskupija preuzimate na blagdan Svetog križa, odnosno uzvišenja Svetog križa, 14. rujna, a istovremeno ste imenovani apostolskim upraviteljem Hvarske biskupije do izbora novog biskupa. Pa vidimo da ste proveli veliki kao Sveti pavao. Imali ste neki put od Janjeva, preko Skoplja, Subotice, Zagreba. Dubrovnika, Hvara i na kraju Mostar. Zaokružio sam to putovanje, sad krećem nekako ovako sjeverno, da, da. se gleda iz Hvara. Da, smatram da svako iskustvo i sve ono što čovjek proživi da mu može u određenom trenutku biti korisno. Naravno, ukoliko on to iskustvo doista shvati i razumije kao jedan izvor promišljanja, djelovanja i svega onoga što je u tom trenutku doživio. Što se tiče godina, trenutno me pretekao jedan kolega u Hrvatskoj biskoj konferenciji, monsignor Milan Stipić, on je sada, dakle, vladika Križevački, on je najmlađi, mislim da je on negdje 78. godište, tako da je sada on trenutno u episkopatu da službe su bile one koje su bile koje ste naveli nastojao sam svaku službu doista shvatiti kao jedno povjerenje kad vam netko povjerava neku službu bilo da se radi o biskupu ili sada je ova dva puta nema se baš svatko prigode pohvaliti ali sad je li to zahvalio ili ne ali u redu netko je prepoznao ono što se radi i povjerava vam tu zadaću za određeno vrijeme, to poslanje na određenom mjestu koje doista treba izvršiti učiniti onako kako se od vas očekuje. Kao što smo rekli dug put, ali hajdemo se malo vratiti na početak. Janjevo i Janjevačka zajednica, kakva je danas tamo situacija? Je li ima hrvata katolika tamo? E, nažalost, rekao bih, trenutno je situacija takva da je ostalo negdje oko dvijestotinjak ljudi. E, tamo je s njima hrvatski svećenik također, koji je župnik. On je jedini hrvatski svećenik dole na Kosovu, u biskupi sadašnjoj Prištinsko-Prizrenskoj. Nekada je ta zajednica brojala, ajmo reći, ono najbolje vrijeme, kad je to najbolje vrijeme bilo, teško je sada reći, ali uzmimo da su to negdje 50. 60. godine prošloga stoljeća, do 5000 ljudi, oni koji su živjeli dole, jedna kompaktna zajednica, u svakom slučaju vjernička, nacionalno svjesna, unatoč svim tim povijesnim okolnostima i toj vjetrometini Kosovskog polja dole, koja je znači i u najteža vremena svjedočila tu svoju pripadnost i taj svoj katolički identitet, ali i pripadnost hrvatskome narodu. Povijesno se zna oni izvori kojima se do danas raspolaže, da je prvi pisani spomen te župe dole 1303. godine, kada se spominje ta župa i onda naravno tijek je išao dalje kako je išao, to je stara Dubrovačka kolonija, Dubrovčani su nju osnovali i to im je bila jedna važna točka u njihovoj komunikaciji s Carigradom. Tako da su te nekakve uske veze, s Dubrovnikom ostale do pada Dubrovačke republike, odnosno 1806-1808. godine, i kasnije te veze polako, polako pucaju, jer naravno republike više nema, samostalnosti više nema, ali su se negdje, ta je svijest uvijek tinjala i to se negdje obnovilo 70. godina, famozni poznati dječji zbor, Bijeli Anđeli iz Janjeva, koji u to vrijeme nastupaju na Dubrovačkim ljetnim igrama, tako da polako je uvijek u ljudima tinjala ta svijest o pripadnosti jednom narodu, odnosno jednom gradu i području. Je li to razlog zašto svećenik Dubrovačke biskupije, ta veza Dubrovnik i Anjevo, kad ste završili Bogosloviju u Zagrebu? Pa jedan od razloga je svakako. Dakle, svi mi koji potičemo s onog područja dole, svi smo mi bili kao kandidati one biskupije, tada je to još bila skopsko prizranska biskupija sa sjedištem u Skopju. Studi sam, kao što ste rekli, započeo u Zagrebu teološki i onda kako su se počele događati one poznate promjene 90. godina, kako je sve više bilo iseljavanja od ozdol, moja je obitelj također tada planirala preseliti u Zagreb, međutim iskreno nije u meni baš neka želja bila ostati u Zagrebu nego sam htio ići tamo gdje nema svećenika, Evo jednostavno. Prevladao je Dubrovnik upravo i radi tih veza, iako tada kad sam se odlučivao za Dubrovačku biskupiju nikoga dole nisam poznavao. Da, da. Evo, u biografiji smo rekli da ste na preuzimanju dužnosti u Mostaru imenovani i privremenim upraviteljima Hvarske biskupije. Kako to izgleda upravljati sa praktično tri biskupije, dvije Hercegovačke i trećom tom Hvarskom? Pa ja mislim da sad u imenu, da sam biskup koji ima najdulje dole u potpisu ime, Hvarska biskupija je jedna od starih biskupija u Republici Hrvatskoj, ali je i najmanja. Ona je najmanja od svih biskupija, 16 odnosno 17 u Republici Hrvatskoj obuhvaća znači tri srednjodalmatinska otoka, Hvar, Brač i Vis, sjedište je u Hvaru. Mima e, ima negdje oko 21 tisuću vjernika na sva tri otoka, e, svećenika negdje dvadesetak, malo više sredovnicima koji djeluju u pastoralu, tako da što se toga tiče, e, same uprave biskupijom mislim da koliko god je ovo sada privremeno ne osjeća se, osjeća se nedostatak biskupa, to je uvijek tako. Ali što se tiče ajmo reći tako, administrativnog funkcioniranja, iako to nije cjelovito funkcioniranje biskupije, administrativno funkcioniranje biskupije je samo jedan dio ali postoje mnogi drugi segmenti života biskupijskoga ali smatram da u ovim trenucima i to je zato tako, jer zna se kad papa nekoga imenuje apostolskim upraviteljem biskupije, zna se da, da, je to jedno privremeno stanje i da će naravno postupak izbora teći. Za sad da to ide, evo nastojim posjetiti biskupiju, nedavno sam također bio, vidjeti što je i kako je. Ova korona, ova situacija s koronom možda malo u navodnicima olakšava sve to, jer ne možete baš puno djelovati i raditi neke pastoralne planove i programe i nadam se da će što skorije Sveta Stolica pronaći adekvatno rješenje i providjeti upravo u Hvarskom biskupiju. Evo već tri mjeseca možemo reći da ste ovdje u Mostaru. Slegle su se pretpostavljam prvi dojmovi. Kako vam se sve čini Mostar, Hercegovina, Bosna i Hercegovina? Da, zanimljivo. E, mislim dojmovi su takvi na dan imenovanja i tada kad je to bilo kad je bio trenutak donošenja odluke, naravno da prvo što čovjeku padne na pamet e, jest zapravo e, politički izazovna situacija, da kažem najblaže rečeno, crkveno također, ali s druge strane je tamo gdje su izazovi uvijek imate i dovoljno razloga za utjehu i za radost. Tako se ja osjećam evo ovdje, ovdje u Mostaru, koliko god situacija, ponavljam s ovom, evo, s ovom pandemijom, čini da smo nekako ograničeni i u svom djelovanju i da ne možemo baš učiniti sve ono što čovjek planira ili želi poduzeti. Evo, nakon jednog kratkog uvoda, vama bih htio proći par tema koje se tiču crkve u svijetu i crkve u nas, kuda idemo mi kao crkva i kakvi su vaši planovi sa našim biskupijama. Pa evo jedno jednostavno pitanje za početak. Što znači biti kršćanin danas u 21. stoljeću u odnosu na, na kršćane koji su krenuli za Isusom? u prvim stoljećima. Tamo imamo u dijelima apostolskim da kaže da su bili postojani u nauku apostolskom, u lomljenju kruha, u, kruha, u, molitvi, molitvi, tako je, ova, i zajedništvu. Evo, a danas se čini nekako da su se sve te četiri stavke pomalo poljuljale. Pa evo, vaše mišljenje o tome. Pa ja mislim da uh, svugdje u svijetu možete naći neki istaknuti segment iz toga, ili drugačiji način života. Recimo, na dalekom istoku danas kršćani pate. Uzmite crkvu u Kini, koja je i danas mučenička crkva, uzmite do jučer crkvu u Albani, uzmite nas do prije 30-40 godina. Znači, ne može se govoriti, kad govorimo o crkvi, ne može se govoriti o jednoobraznosti. Da, postoji okvir, postoji, postoje temelji na kojima počiva crkva, Međutim, crkva svoj život, crkva, kad kažem crkva, mislim na ljude, i ovo što ste vi rekli, crkva svoj život živi dinamički na onim područjima na kojima živi. Ako pitate jesmo li dobri kršćani danas u odnosu na one prije, pa bilo je i prije izazova. Ako vi čitate Pavlove poslanice, bilo je i među kršćanima razdora, bilo je i među kršćanima trvenja, u prvim kršćanskim vremenima definiranja što je to onaj specifikum kršćanstva. Rekao bih da se baš toliko u nekakvom načinu života puno ne razlikujemo. Ali naravno, da uvijek ostaje zadaća, da uvijek ostaje potreba, da doista budemo onakvi kakvima nas je krist želio kad je osnivao svoju zajednicu, kad je osnivao crkvu i onda izvršavati ono poslanje koje nam je Krist dao. Evo, katolička crkva je htjela nekako ići u korak sa modernim svijetom, pa možemo reći da je organizirala koncil, koji se naziva drugi Vatikanski koncil, gdje su se dosta stvari promijenilo. Ono što naj, narod laički vidi, to je da je liturgija skraćna, da je počela se govoriti na narodnom jeziku, nije više bila isključivo na latinskom, iako smo opet mi bili malo tu možda kao hrvatski narod specifični, jer smo imali popove glagoljaše i tako dalje. Međutim, to je ono što narod vidi, ali ono što je još se dogodilo da je crkva nekako sve druge religije, ne samo uključujući osim katoličke crkve i ostale kršćanske crkve, nego i islam i židovstvo i budizam i sve ostale koje postoje na ovom svijetu, nekako počne gledati sa poštovanjem. A do tada je bilo, nije da ih nije gledalo sa poštovanjem, ali nekako je uvijek bio cilj kao idemo evangelizirati sve ostale narode, a sad nekako kao da vi ostali su ostali tvrdog i čvrstog stava i oni kao ostaju u svojoj vjeri, a mi bez obzira na to sve, evo vidimo trendove, pogotovo u zapadnom svijetu, da su crkve nam sve praznije i praznije. U starim katoličkim državama, Francuskoj, Italiji, Španjolskoj, čak se i prodaju tim nekim drugim religijskim zajednicama, crkveni objekti jer vjernika zapravo nema. Vjernici nisu otišli da su iselili negdje, oni su tu, samo jednostavno više nisu pripadnici Katoličke, katoličke crkve. Kako gledate na te, na te neke glasove koji se čuju tu. Ovo je tema za tri podcast. Ok, pokušat ćemo sažeti. Dakle, što se tiče samog drugog Vatikanskog sabora bez obzira na okolnosti u kojima smo mi bili, nekad nisam baš od onih koji uvijek za sve žele kriviti sustave, ali nekad doista treba biti realan, smatram da mi koliko god smo bili ograničeni tim jednim sustavom koji je bio otvoreno neprijateljski prema crkvi, prema religiji, smatram da smo mi ipak počeli sprovoditi te neke ideje ili učenje drugog Vatikanskog sabora. Drugi Vatikanski sabor je doista donio jedno i htio pružiti jedno novo lice crkve. Na tom saboru nemamo ni jedne dogme. Svi su sabori crkveni koji su do tada bili uvijek nastojali, ali ne zato što su oni htjeli pa se organizirali da bi donijeli neku dogmu, nego što htjeli su na temelju um, izazova određenog vremena dati odgovor. Taj je odgovor najčešće bio zbog toga jer se još rekao bih, učvršćivala i kristalizirala vjera crkve u određenim trenucima. Bilo da se radi o počecima crkve, bilo da se radi tijekom srednjega vijeka ili evo, u ovo naše novije doba. Drugi Vatikanski sabor nije bio sabor donošenja dogmi, ali je bio sabor koji je htio upravo ovo što ste rekli, dati jedan odgovor o modernom svijetu, o modernom vremenu, o modernim izazovima, ali i ulozi crkve. Ne samo ulozi crkve aktivnoj u svijetu, nego u biti odgovoriti na pitanje što crkva kaže o samoj sebi i tako danas pružiti odgovor s onima s kojima živim. Slažem se s ovim što ste rekli da ne doživljava od drugog Vatikanskog sabora crkva svijet, odnosno druge kao neprijatelje nije izostalo poslanje Isusovo da danas crkva bude misionarska, ali to misionarska ne znači prozelitistička, nego znači da u ovom svijetu i vremenu, u okolnostima u kojima živi, da tu ponudu. Koja je ponuda crkve? Ne njezina mudrost, nego evanđelje Isusa Krista. I to je to, mislim, na drugom Vatikanskom saboru i donesen dekret upravo o misionarskom poslanju crkve, ima simpatično ime ad znači narodima crkva znači sebe razumije i shvaća i dalje kao onu koja je dužna prenijeti tu Isusovu poruku, ali naravno u cijeloj toj u cijelom tom svom poslanju i u toj zadaći navještanja poštujući specifičnosti svakoga onoga koga mi zovemo drugi i e, tu je mislim veoma veoma jasno na drugom vatikanskom saboru definirano što crkva misli o sebi, što crkva govori o svijetu i što crkva govori o drugima koji isto govore da su vjernici odnosno nisu vjernici. Tako da ponavljam tema je tema je tu veoma veoma široka i zahvaljujući upravo ideji i nadahnuću božjega duha i otvorenosti svetoga pape ivana 23. dobroga koji je doista bio otvoren um, tim nadahnućima duha božjega imamo danas ono što imamo i mi nismo završili uh, živjeti i ostvarivati ideje drugog vatikanskog sabora još je daleki put pred nama ima tu dosta posla na svim razinama crkvenoga života i crkvenog i uređenja, ako želimo. A ne možemo ne dotaknuti se pape Franje i vodstva, jer ipak je on na čelu katoličke crkve, ali nekada kad papne, najčešće se papne poruke pogrešno interpretiraju. To smo svjedoci svi da se izreže neka poruka, pa spoje dvije poruke u jednu i onda to puno gore zvuči nego, nego što stvarno zvuči ali moramo priznati da ima i nekih zbunjujući ajmo reći u najmanju ruku čudnih poruka što se tiče katolika a vidimo da ih ostali obično ne katolici doživljavaju sa oduševljenjem pa na primjer imali smo onu totem neke tamo pa Čemege, kako se tako nekako izgovara, gdje je bila u Vatikanu, što je valjda prije 50 godina u Vatikanu bi bilo nepojmljivo, to bi tamo, mislim, blagoslivalo se sa svetom vodom na sve strane, ali vidimo, on dopušta takve neke stvari. Naprimjer, ova zadnja izjava koja je bila u vezi homoseksualaca, možemo se složiti da prvi taj dio izjave je normalna, naravno da treba prihvaćati sve te ljude u vlastitu obitelj, a ne sada da oni kreiraju novu obitelj. Međutim, drugi dio izjave ostaje pomalo problematičan kad govori o civilnim zajednicama, a znamo da crkveni dokumenti pozivaju one koji se bave politikom da moraju slijediti socijalni i svaki drugi nalog, nauk, katoličke crkve i ne biti za takve stvari koji se protiv ne, protive naravnom zakonu. Pa evo, koji je vaš komentar na to? Mm. Mislim da je bilo sad veoma neodgovorno da ja papu ili branim ili optužujem ili njega komentiram njegove, njegove izjave, e, to rade oni koji su za to zaduženi. E, ja jedino mogu reći jednu stvar, a to je da e, postoji nešto što mi kažemo kad papa uči o pitanjima vjere i morala u nekim stvarima gdje je, naravno, gdje mi kažemo da je on doista tu nepogrešiv se radi o službenim izjavama onome što jest međutim mi smo svjesni da papa franjo svakog jutra ima svetu misu u svetoj marti i da on u toj svetoj misiji ima svaku jutro homiliju i da on razmišlja nad aktualnim čitanjem naravno da to što je nije izričiti neću reći ali nije službeno izričiti nauk koji on službeno definitivno proglašava da se mora vjerovati. To je njegovo promišljanje. Naravno da postoje situacije kad mediji manipuliraju izjavama, kad se te neke izjave žele izvući iz konteksta u kojemu su rečene. Ja sam malo čitao taj kontekst, te nisam studiozno pročitao sve, ali jesam sam čitao, radi se znači o jednoj izjavi koja je bila izrečena dok je on bio nadbiskup u Buenos Airesu, u onim trenucima političkim, kada se, znači tamo, kada su se lomila koplja oko definiranja uh, svega toga. Prema tome, uh, htio bih reći da uh, papa svojim danas stavovima i onim što čini, evo spomenuli ste i taj njegov pristup drugima i drugčima, zapravo želi pokazati ono što je on uh, napisao i što on zapravo cijelim svojim pontifikatom svjedoči to je da je bog ljubav da je bog pun milosrđa da nikoga ne odbacuje i da je zapravo na taj način htio posvjedočiti svima nama jedno možda drugo lice boga kojega zaboravljamo u našoj vjeri i u našem pristupu a to nam je očevo lice objavio i Isus Krist Prema tome, bez ikakvog ulaženja da branim određene papine stavove, htio bih reći da on svoj pontifikat, kao što je prije njega Papa Benedikt XVI, pa Ivan Pavo II i tako dalje, kao što sve pape imaju svoje neke specifičnosti i ono što oni daju sveopćoj crkvi svojim pontifikatom, na kraju krajeva kao što i biskupi u svojim biskupijama, tako smatram da i Papa Franjo danas da je to jedno obilježje i već se stvara jedno obilježje njegovoga pontifikata. Da postoje manipulacije, da postoje trenuci kada se to izvlači iz konteksta, sigurno da. Međutim, ono što treba jasno i glasno reći, jedan je teolog ovih dana o jednoj temi, govoreći o jednoj temi jasno i glasno rekao u Katoličkoj crkvi ono nije ili- ili, nego je i-i imamo jedno i drugo moramo biti otvoreni to ne znači to ne znači relativiziranje istine to ne znači relativiziranje crkvenog nauka ali to znači jasna otvorenost jer na kraju krajeva to je obilježje kršćana jasna otvorenost prema drugima prema drugčijima, ali naravno otvorenost odnosno zastupanje onoga i onoga nauka koji je Isus donio ako koji crkva propovjeda već 2000 godina. Evo, u Nicijesko-Carigradskom nastavno na ovaj relativizam, u Nicijesko-Carigradskom vjerovanju molimo između ostalog da vjerujemo u vidljivi, da je Bog stvorio vidljivi i nevidljivi svijet. Ali nekako u ovim modernim vremenima taj nevidljivi svijet kao da se zanemaruje. Sve je materialno, sve je tjelesno. Sotona, to ne postoji, to su izmišljene srednovjekovne gluposti i tako dalje, pod navodnicima to naravno govorim. E, ako nema zla apsolutnog onda nema ni apsolutnog dobra, onda se relativizira Bog, idemo u tu neku vrstu, pa svi su dobri. I Isus, pa i Muhamed, i Buda, i razna hindu božanstva i tako dalje. Kako vi gledate na te stvari? Kako se danas mi možemo oduprijeti utjecaju tih ljudi? Evo, često možemo vidjeti kroz neke religijske oblike učenja da dolaze i neke i tijelo vježbe. Pa onda kad neko nekoga upozori, onda on kaže a ne, ne, ne. To je samo tijelo vježba. A, a tamo moli se ili radi neke poze koje su klanjanje nekom drugom božanstvu. Opet su ovo teme za nekoliko podcasta, da, da. ali ovako. Što se tiče biti kršćanstva i onoga što kršćanstvo jest, ajmo reći konkretno što katoličanstvo jest, malo prije smo rekli i nema tu sinkretizma, nema tu mješavine. U kršćanstvu je onaj koji želi biti doista kršćanin i katolik i zato je važno upoznavati svoju vjeru i zato je važno informirati se o svojoj vjeri, o vjerskim istinama. Smatram da kršćani, iskreni, pravi kršćani oni koji znaju koji je to sadržaj njihove vjere na čemu počiva njihova vjera njima ne smeta sve ovo što ste spomenuli, ne smeta im ni Buda ne smeta im ni Muhamed ne smeta im niti New Age, ni ono što jesu jer su oni utemeljeni učvršćeni u onome što oni jesu s tim u vezi jest i odgovor na ovo pitanje, dakle istina vjere jest ovo što ste rekli, da postoji točno vidljivi i nevidljivi svijet i postoje vidljiva i nevidljiva bića. Mi smo vidljiva bića. Nevidljiva bića zovemo anđelima. E, tradicija crkve i crkveni nauk jest da su u jednom trenutku, u tom tijeku povijesti, spasenja i uopće ljudske povijesti, dogodilo to da je e, jedan anđeo prestao služiti Bogu i okrenuo leđa Bogu. To je ta sloboda anđela koju i mi ljudi imamo, gdje se i mi možemo okrenuti od Boga. Grčki naziv za Sotonu, za džavla, jest diabolos, onaj koji dijeli. I prema tome, gdje god je podjela na dijelu, gdje god je nerazumijevanje na dijelu, to je na dijelu i taj zao duh koji doista u svijetu kao što vjerujemo da postoje anđeli, kao što vjerujemo da postoje sveci, da su oni u savršenstvu onoga života kojemu svi kao vjernici težimo, vjerujemo također da postoje da postoji i, i, i ova druga, rekao bih, sila, a to je sila zla. Naravno da je to onome koji ne vjeruje i koji nije iz ovoga Miljeja teško objasniti, međutim, bilo bi sigurno teško objasniti danas ako već govorimo o tom nevidljivom svijetu, bilo bi sigurno teško objasniti i same osjećaje čovjekove što to znači da sam ja sretan ili da sam nesretan u sebi ili da sam tužan ili nisam, ja to mogu pokazati, ali nitko ne može razumjeti ono što doista ja nosim u sebi. Tako da vjera crkve jest to vjera crkve jest također da postoji djelovanje i jednih i drugih. Nažalost mi se također u svojoj slobodi odlučujemo za boga ili protiv boga i to je taj temelj i odnosno rekao bih dinamizam unutar kojega se svi mi krećemo. Ono što je važno u našem kršćanskom životu i to treba jasno reći, ne treba sve demonizirati i sotonizirati. Ali s druge strane također bismo se trebali kloniti toga i reći da zlo u svijetu ne postoji, da je sve to relativno i da i onako, evo, živimo tako kako živimo. Prema tome mislim da je pravi kršćanin čovjek zrele vjere koji priznaje stvarnosti, ali s druge strane zna da je doista jedini pobjednik gospodin Isus, jer je on na kraju podnio muku i smrti, uskrsnuo i na taj nam način pokazao kako pobjeđuje zlo, smrti, grijeh. Ajmo sada malo sa ovih globalnih tema, odnosno globalne crkve, malo se spustiti ovdje u nas na crkvu u Hercegovini. Kolokvijalno ćemo zvati crkva u Hercegovini jer nam je zgodnije pošto nam je objevi skupije jako dug naziv. Vjernici u Hercegovini vole se dišiti svojom tradicionalnom vjerom i zaista naše su crkve, za razliku od zapada što smo malo prije rekle, jako dobro popunjene. Oni gdje ima stanovnika, zaista i može se na nedeljnim misama, vidjeti dosta vjernika. Međutim, imamo nekad osjećaj kad pređemo taj crkveni prag kao da sve to zaboravimo što smo unutra čuli, sve ono čime se mi dičimo da smo veliki vjernici, hrvati, katolici, ta famozna sintagma, a s druge strane u Hercegovini smo skloni bogopsovci, ne samo boga, nego i raznih svetaca i gospe. A u pola Hercegovaca ako kažete da u Međugorju se nije ukazala gospa, spremno je obice zbog toga, a s druge strane je isto tako spremno bez problema uzeti uzaludno Božju riječ u usta i što je najgore, opsovati na najgori mogući način. Isto tako imamo raznih sitnih krađa, do ide od malena, ja uvijek to kažem, kad krenemo na susjeda uzeti vočku koja nije moja, pa malo školi od prepisivanja i neko na tome stane. Međutim, imamo i nekih ljudi koji nastave kroz cijeli svoj život varati neki način i sloni su korupciji kriminalu neplaćanju poreza i tako dalje Ka, ja mislim da opet nije to samo svojstveno hercegovini nego da je to zapravo u cijelom svijetu ali evo kako vi gledate na te pojave i na to licemjernost tih nekih vjernika koji su unutar crkve i diče se time a čim pređu prag onda rade totalno drugačije pa naravno da je to temeljno pitanje našega kršćanskoga identiteta i što to znači u biti naš kršćanski identitet. Sveti Franjo je svoj braći govorio da trebaju stalno propovjedati, pa ako treba nekad i riječima, znači životom najprije. Da, postoji ta, nazovimo i diskrepancija između vjere i života i to je pratilo uvijek ljude, to prati i danas. Jednostavan je odgovor na to, a malo prije smo nešto o tome rekli. To je baš zato što je naša ljudska narav zaražena. Zaražena je grijehom. I ako bismo htjeli definirati kršćanstvo u sebi ili nas kršćane, onda bih rekao da smo mi s jedne strane otkupljeni i spašeni i to je Kristova zasluga, i nosimo njegovo ime, ali smo s druge strane također radi vlastite grešnosti trajno na putu obraćenja. Bilo bi idealno da ja kao biskup u ovoj biskupi nemam nikakvih problema, imam savršene vjernike i da moji svećenici uopće nikoga ne treba ispovijedati. Ali upravo radi te naše grešne naravi mi jesmo takvi kakvi jesmo treba težiti za obnovom, za obraćenjem, pa možda je to jedan od razloga krize danas u Europi, što mi kršćani, nažalost, ne pokazujemo tu dosljednost onoga što vjerujemo, a i dosljednost u vlastitom životu prema tome što vjerujemo. Tako da bih rekao da ja ne dijelim osobe na velike i male Hrvate niti ih dijelim na velike i male katolike jer uslijed svega ovoga ne znam što to znači jesmo li mali Hrvati mi koji smo rođeni negdje u dijaspori ne mislim to za BiH jer mi ovdje nismo dijaspora ovo je zemlja i mi smo tu konstitutivni narod i ovo ovaj je naša zemlja ali mislim naravno na one druge dijaspore znači jesu li to manji hrvati od ovih većih koji su, koji su rođeni u hrvatskoj ili jesu li doista veliki katolici oni koji su od krštenja od malena pripadnici katoličke crkve a svojim životom ne pružaju baš takav primjer ili su doista veliki katolici oni koji su u jednom trenutku svoga života u odrasloj dobi prepoznali spoznali da im isus kristi vjera mogu ponuditi smisao njihova života tako da je veoma veoma opasno dijeliti se na velike i male bilo u vjeri bilo u naciji ali nije opasno ukazivati na našu nedosljednost i pozivati da ljudi promijene svoje živote mislim da je to jedini mogući odgovor na to pitanje, a da ne ulazimo dublje u svu tu problematiku koja je naravno prisutna i koju vidimo oko sebe i gdje bismo htjeli, možda ja bih osobno htio da i ja budem bolji sam i vjerujem da svatko to od nas želi, ali naravno za one koji to ne žele ili ne shvaćaju da je to problem, pa evo možda je ovo prigoda da doista kažemo da to je problem. Problem je, draga braću i sestre, što mi kao kršćani danas ne živimo kršćanski. Da. A evo mala opaska, ovo smo govorili o našem narodu. Međutim, ajde malo da spomenemo i svećenike, možemo reći općento i biskupe. Nekada često vidimo u prvim redovima u crkvama neke političare koji su na vidljiv način nisu moralni u svome životu. To ne moraju biti samo političari, to su nekada i neki razni bogataši, u nas popularno zvani tajkuni. I često narod ima dojam da crkva dovoljno upozorava na njihovu grešnost i da bi se trebali popraviti pa kako gledate na tu pojavu i kako je moguće to popraviti pa što se tiče određenih stvari recimo kad spominjete političare meni je, meni je tu odgovor sasvim jasan dakle ti političari ne padaju s neba njih netko bira znači ako oni imaju jedan legitimitet, a netko im je dao legitimitet, onda ja moram poštivati taj legitimitet. Ja kao, znači, predstavnik crkve, jedne institucije, ako želite, u društvu, gdje postoji naravno crkva i država, crkva kao dio te države, kao dio određenog društva, ja taj legitimitet također onih koji su ga dobili moram poštivati. Ja to u tom smislu i segmentu osobno nemam problema. To da ja kao biskup bez obzira radili se o političaru koji je u prvom redu ili onom koji u zadnjema ne pokazuje se da trebam jasno iznijeti stav crkve i ukazati na ono što nije u redu, naravno da ni, ni s tim nemam problema. Znači, to je jedan segment. Drugi segment, naravno, da jest ovaj i razumijem, razumijem ponekad reakciju naših vjernika, gdje se upravo, evo, dogodi to da, da imate osobe kod kojih dolazi do tog raskoraka između vjere i života, a opet s druge strane, te su osobe na ovaj ili onaj način bez ikakvog nekog mogućeg u navodnicima niti trgovanja, niti utjecaja, pridonijele za nekakav nekakav način života te određene zajednice u kojoj živi nisam pobornik toga da mi u crkvi radimo te nekakve razlike ali s druge strane jesam svakako za to da poštujemo one koji imaju određenu zadaću ali s druge strane naravno da tamo kad treba i gdje trebamo i mehanizmom koji možemo, iskažemo svoje slaganje, odnosno neslaganje s djelovanjem određenih ljudi. I to je naše legitimno pravo, demokratsko pravo, pravo demokratskog sustava koji u ovom trenutku nije najsavršenije smatram da tog sustava nema. Jedino ako bismo počeli živjeti po onim blaženstvima s brda, blaženstava Isusovim, onda bismo valjda bili na negdje na tom putu savršenstva, ali ona se nisu ostvarila u Isusovo vrijeme, mi ih pokušavamo u naše vrijeme ostvarivati, međutim očito ćemo raditi morati puno raditi na tome. Malo kad pogledamo naše pobožnosti koje imamo u Hercegovini, maloprije smo spominjali taj vidljivi i nevidljivi svijet nekako je opći dojam da našem narodu je potrebna ta vidljivost nekakva. Nekakvi kipovi svetaca, kipovi naše gospe i tako dalje. I nekada oni postaju izgleda kao da postaju prednoštovanja. Dakle, imamo Često puta možemo vidjeti nami si idemo, na misu na svetu pričest, netko će se zaustaviti da dodirne neki kip. A tamo mu je živ Isus prisutan u Euharistiji, međutim, daj da ja dirnem taj kip, pustiti sada to šta će tamo biti, da da ja dirnem taj kip. Ili ako ima negdje neki kip u crkvi, tu mora biti klecalo, tu ja da se mogu pomoliti, ba, ako ima neka svijeća, čak i novčić da ubacim, to je moja pobožnost. Pa kako razlikovati toštovanje koje ide u nekakvo poganstvo tih kipova od one stvari istinske, potrebe da se crkve ukrase kipovima gdje je zaista lijepo vidjeti u nekim crkvama kipove zaštitnika te crkve da mi imamo našeg nebeskog zagovornika a ne onoga glavnoga da je on glavni a ne bog tu često nekada zamijeni taj svetac boga pogotovo u nas u hercegovini ne znam koliko ste još upoznali ali sveti ante glavni mi to volimo reći ja se nekad volim našaliti neka mi bog oprosti u nas je sveto trojstvo, nije otac i ni duh sveti nego sveti ante gospa i eventualno treća osoba isus evo molim komentar Vjera je dinamična stvarnost to neka bude ovako za početak odgovor to znači da ni ona, ona jest dar ona je jedna datost ali koja nije statična datost dakle ako ćemo slikovito govoriti a svaka usporedba šepa pa tako i ova moja ako imate jednu biljku koju nećete zalijevati ona će se osušiti ako ćete ju zalijevati ona će rasti i vidjet će se plodovi njezini tako i s vjerom i ponovno je tu opet ono pitanje velikih i malih katolika smatram da treba raditi na svojoj vjeri. Ona jest dar, ali ona i čovjekov odgovor na taj boži dar. U tom smislu situacija sa štovanjem dakle odnosno klanjanjem Bogu, štovanjem svetaca svakako da bismo stekli ispravni stav da moramo onda steći i informaciju o svemu tome. Ne mogu ja to očekivati od one uz svo poštovanje jer nekad mi kažemo da su, da je ta vjera njihova koju oni imaju i taj njihov odgovor bogu doista iz iskrenog srca uz svo poštovanje onih neukih koji, koji nisu mogli steći neko veće znanje smatram da današnje generacije uz svu ovu našu medijsku komunikaciju uz sve načine komuniciranja i prenošenja informacija da se nedovoljno, nažalost, informiraju o svojoj vjeri. Što se tiče konkretno štovanja svetaca i što se konkretno tiče kipova i onoga po našim crkvama, tu treba reći jasno i glasno da odgovorni, zreli kršćani ne štuje taj gips, niti to drvo od čega je izrađen kip, nego naravno da on u tome vidi zapravo ono odnosno onoga ili onu koga taj kip predstavlja. Ali opet ne vidi ni onoga ni onu, nego vidi zapravo djelovanje Božje milosti. Jer kad mi molimo zagovor svetaca, ne znači sad to da će sveci sad nešto posebno za nas učiniti, nego svojim životnim primjerom i zapravo svojim životom koji su oni proživjeli ovdje na zemlji, oni su se toliko približili Bogu da i nama na taj način pomažu na, svojim načinom života primjerom svoga života da se i mi poput njih približimo bogu i prema tome tu je ona rekao bih jasna i, i čista potreba našega štovanja svetaca odnosno klanjanja bogu naravno da naša vjera uključuje u sebi povjerenje i biblijski likovi su nam u tome divni primjeri. Vjera nije nešto što ja mogu uhvatiti. Vjera nije nešto čime ja mogu raspolagati u konačnici Bogom, nego je vjera moje predanje. A ja u tom predanju, predajući se Bogu, imam na tom svom putu neke koji su prije mene to isto činili i htjeli biti savršeni i sad mi oni pokazuju da je to doista tako. U crkvi se naravno vodila, vodile se rasprave, da ne kažem borbe, ali to uvijek preraste u borbu, oko, upravo oko štovanja likova. Svet Ivan Damašanski je tu savršeni primjer gdje on upravo govori o ispravnom tom štovanju slika, ikona, kipova, upravo u tom smislu da mi neštujemo to drvo, ne klanjamo se tom drvu, nego tu želimo prepoznati onoga, odnosno onu koga ta slika, odnosno taj kip predstavlja, odnosno u konačnici njihov život, savršenstvo njihovog života. Nastavno na ovo pitanje, nadovezao bi se na najveću među ikada ženom rođenom, a to je blažna djevica Marija. Mi je iz Biblije podna, poznajemo kao skromnu i poniznu majku našeg spastelja Isusa Krista. Međutim, nekada, opet pogrešnim štovanjem, nekad čujemo i unutar crkve glasove kao da je ne četvrta božanska osoba, ali kao otkupiteljica. Tako je se nekada uh, možemo čuti od nekih, ajde recimo disonantnih tonova unutar crkve, a pogotovo unutar naroda. Često znaju pitati kad se čita nekakva vjerska literatura, sve to lijepo, otac, sine, duh svijeti, ali gdje je tu gospa? I nekad mi se čini da iz naroda proizlazi ta potreba da i ženski taj neki lik bude uh, jednak sa svetim trojstvom, a mislim da nema smisla da mi radimo, da radimo takve stvari. Pa gdje se tu uklapa i ne bi se ovdje posebno osvrtao previše na međugorski fenomen, jer ga imamo u našoj biskupiji, ali generalno ta marijanska pobožnost koja je krenula od ranih, ranih kršćanskih otaca koji su živjeli u prvom i drugom stoljeću, pa preko redovničkih zajednica do prvih ukazanja koje je crkva službno priznala čini mi se u Meksiku, odnosno u Godalupu, Gospa od Godalupa. I imamo najpoznatija svjetska svetišta Lurdi i Fatimu i evo imamo i tu naše Međugorje u statusu kakvom jest. Dotaknut ćemo se samo i tog statusa kasnije. Kako vi vidite to? Kakav je vaš stav o tome i jesu li ta marijanske pobožnosti, odnosno ta ukazanja, te privatne objave, jesu li nužna i dovoljna za naše spasenje? A crkva znamo da naučava da je objava završila sa Ivanovim otkrivenjem, sa zadnjom knjigom Biblije. Jel? Ne da su nužne i potrebne, nego uopće nisu nužne i potrebne privatne objave. Što se tiče konačnog spasenja i što se tiče nauka crkve to ostaju i jesu privatne objave koje nekome mogu pomoći u rastu u vjeri gdje sigurno ljudi tražeći, vjere uvijek traženje, gdje tražeći nalaze neku svoju utjehu. E, tako da ćemo evo, to staviti u tom segmentu. Od drugo što se tiče, da Marija jest suotkupiteljica, ona ima taj naziv i doista se u teologiji se to spominje, u dokumentima crkvenim, e, upravo ta njezina njezina zasluga, ali ne zasluga koja iz nje proizlazi, nego zato što je Bog nju odabrao da ona bude evo, majkom Isusa Krista, sina Božjega, pa otuda onda i taj njezin dio, odnosno njezina zasluga, u toj, kako se stručno teološki kaže, ekonomiji spasenja. Crkva je stoljećima promišljala o štovanju blažne djevice Marije. Mi o Mariji imamo nekoliko dogma, ima četiri dogme. Vremenom se, kroz povijest crkve su je ta vjera u Marijinu ulogu u povijesti spasenja i u životu Isusa Krista iskristalizirala i tu je crkva jasno izrekla svoj nauk o blaženoj djevici Mariji. Međutim, uvijek se traži i sluša se što to običan čovjek u crkvi osjeća i zašto je na takav način zašto postoji ta veza i zašto je to ajmo reći emocionalna možda malo više emocionalnija ta veza između običnog čovjeka i blažene djevice marije odgovor može biti jednostavan zato što ipak marija je jedna od nas zato što je ona živjela u prostoru i vremenu, ali jedna od nas, ali opet drugčija, puno drugčija od nas u smislu jer je ona izabrana i jer je s tim posebnim poslanjem koje je, rekli smo, u ekonomiji spasenja, u povijesti spasenja imala. Postoje i enciklike mnoge, to su pisma svim vjernicima koje pape pišu, gdje se nastojao definirati taj kult Blažene Djevice Marije. Treba jasno reći da u štovanju svetaca Marija zauzima posebno mjesto ipak. Dakle, i to se zove to posebno štovanje od ovog u navodnicima običnog štovanja svetaca, da sad ne upotrebljavam one izraze koji se službeno u teologiji upotrebljavaju, od hiperdulije, od dulije, znači posebnog štovanja, odnosno samo štovanja, štovanja svetaca naravno po onome što Marija jest, a to je da je Bog izabrao nju kao evo, jednu iz ljudskog roda da se po njoj sin Boži u tijelovi, tu ona ima posebnu ulogu i posebnu zaslugu. U cijeloj toj, ponavljam, povijesti spasenja ne znači to da je Marija Bog, ona je također čovjek, ona je osoba, ali ona je osoba koja od prvog trenutka evo u prosincu u vrijeme adventa slavimo taj blagdan bezgrješnog začeća blažene djevice marije gdje slavimo tu istinu vjere da je bog doista nju očuvao od onoga čemu smo svi podložni a to je od te ljage iskonskog grijeha koji svi baštinimo svojoj naravi. Tako da bih rekao da naš čovjek blaženu djevicu Mariju štuje i prepoznaje kao neku posebno blisku sa svim onim što Marija jest. S njezinim stavom, s njezinim upitima, s njezinim suočavanjem sa smrću svoga sina, s njezinom vjerom, svim onim znači što ona u svom životu živi i svjedoči. Potome nam je veoma bliska, ali to ne znači da se Mariju promatra kao božanstvo, nego jednu s posebnim štovanjem među svecima koja ima svoje zasluge u povijesti spasenja. Nedavno ste bili u župi Međugorje. Održali ste propovijed i tu ste izrekli svoj stav gdje ste ponovili da vi ste zapravo na stavu crkve. Zadnje službeno ostalište crkve je iz biskupske konferencije bivše Jugoslavije iz 1991. i taj stav je da nema ništa nad naravno, ali parafraziram da lokalni biskup treba brinuti o pastoralu vjernika, odnosno hodočasnika koji tu dolaze. Znamo da je Papa Franjo nedavno imenovao još za vrijeme vašeg prethodnika monsinjora doktora Ratka Perića i posebno, posebnog savjetnika odnosno apostolskog vizitatora. Apostolskog vizitatora monsinjora Henrika Hozera pa me zanima kakav je sad status župe Međugorje u Mostarsko-Duvanskoj biskupiji, jer ona njoj je teritorijalno pripada, ali nekad, ljudi, nekad, su vjernici tu zbunjeni, ne znaju je li dio naše više biskupije ili nije. Teritorijalno župa jest dio Mostarsko-Duvanske biskupije, Međutim, trenutno, upravo radi ovoga što ste spomenuli, zato što Sveta Stolica želi pratiti, ajmo to nazvati kako se inače to u govoru zove, taj fenomen, Sveta Stolica ga izbliže želi pratiti i ona to već čini. Nije to da je sad to nešto novo imenovanje Monsignora Hozera, ovo je možda nešto konkretnije, ali Sveta Stolica želi izbliza pratiti događanja, i ona je u tu svrhu imenovala monsignora Henrika Hozera apostolskim vizitatorom za župu Međugorje. Dekretom, njegovim dekretom imenovanja jasno je koje on ovlasti tamo ima. On u biti ima ovlasti koje mu je papa izravno dao i on na temelju tih ovlasti je sada u biti biskup koji upravlja samo tom župom. Znači, ne znači da je Međugorje izuzeto iz Mostarsko-duvanjske biskupije. Dakle, ono je još uvijek župa naše biskupije, što će se u budućnosti dogoditi ne znamo. Evo i ovo što ste vi spomenuli, naravno da je to stav crkve koji smo svi dužni poštivati i koji smo svi dužni slijediti i toga se držati. Prema tome, ja sam uvijek naglašavao i kad se u prvim danima moga preuzimanja biskupije postavljalo pitanje moga stava odnosno onoga mojeg nekog eventualno nekih prvih koraka što se tiče toga ja sam jasno i glasno rekao da je u ovom trenutku situacija takva kakva jest odnosno da je tamo monsinjor hozer on je apostolski vizitator to prati sveta stolica ali da ja naravno kao biskup Mostarsko-Duvenske biskupije dalje Međugorje smatram kao što jest svojom župom i to je to. Evo, o Međugorju ne bi više dovoljno smo rekli i dovoljno imamo informacija što se tiče Međugorja. Sada bi se okrenula na drugi fenomen, odnosno poznatiji kao hercegovački slučaj. Dosta je kompliciran, star je preko 100 godina, vuče se praktično od dolaska u Strugarske u Bosnu i Hercegovini, odnosno imenovanja redovne crkvene hierarhije. Ja. I bilo je raznih problema. I sad ne bih ja kroz povijest da mi prolazimo i govorimo koje je o pravu, koje nije... Niti bih vam mogao ja to sve reći. Da. da. ali u Rim je donio 75. dekret Romanis Pontific... Pontificibus. Pontificibus i gdje je naložio podjelu spornih župa između Franjevačkog i biskupijskog klera. Neke su se župe tada uspješno uradila se primopredaja, neke nisu. Bio je komunizam, došao je rat, e, imenovan je novi biskup Monsignor Ratko Perić, on je pokušao izvršiti dekret do kraja, događale su se razne stvari, što nije na sramotu nas katolika, što se događalo tu sa biskupom. Velikih ili malih? Katolik. I jednih i drugih, i jednih i drugih mogu reći da je to velika sramota da se jednog biskupa otme i odvede, to je zaista tužna tužna priča, međutim 1999. je došlo nekakvo suglasje i provincija je potpisala i službeno je predala neke župe, odnosno službeno je predala sve župe sporne biskupiji, ali znamo da postoje neki, mi ih nazivamo ex-franjevcima, ali on se i dan i danas nazivaju franjevcima, koji su pod navodnicima okupirali te župe, odnosno župne kuće i crkve. Kakav je status tih svećenika i jesu li oni još uvijek uopće svećenici koji su, koji su napustili, odnosno koji su otpušteni iz Franjevačkog reda? Odjelo ne čini čovjeka, ni habit Franjevca, ni moj kolar mene biskupom, ali je to jedan znak. Tako da taj habit koji ti Franjevci nose ne čini ih Franjevcima, jasno je na temelju svega ovoga što ste rekli, da su oni otpušteni iz franjevačkoga reda i da, nažalost, sve ono što se događa sad u tim, nazovimo tako, spornim župama, odnosno župama uzurpiranim one koje nisu predane, da se nažalost tamo sakramenti dijele i nevaljano i nedopušteno i svetogrdno. I meni je osobno žao što evo takva situacija prati glas ove crkve, koja ima puno puno toga što je dobro i plemenito, ali smo nažalost u cijelom svijetu poznati upravo po tome slučaju. Ono drugo što bih ja želio također reći, mislim da su tu velike nesuglasice i nerazumijevanje taj dekret i svi ti dekreti. Nisu to dekreti niti biskupa Čule, niti Žanića, niti Ratka Perića, niti Petra Palića, niti onoga koji će doći iza. To su dekreti Svete stolice. Taj je dekret donio papa. Prema tome, naravno da se iz svega toga postavlja pitanje, ako jesam katolik, a kažem da jesam, onda bi trebalo postaviti pitanje po čemu sam to katolik i što označava moje katoličanstvo. Po čemu je taj vjernik u tim župama katolik i spominje u kanonu papu ako s druge strane ne želimo prihvatiti i priznati ono što trebamo učiniti i što papa traži. Sutra će odluka možda biti sasvim deseta, ali to je odluka. I ne možemo i na tom području, ako želimo, živjeti e, i promatrati to nekako dvostrukim mjerilima. S jedne strane, gdje nam se nešto sviđa, tu ćemo prihvatiti papinu odluku a s one druge strane gdje smatramo da je on u krivu, to ćemo vrlo lako odbaciti. Mislim da bismo trebali na tom području biti dosljedni. Jedan je teolog napisao izvrsnu knjigu, preporučenu svima, kad bismo bili dosljedni. I to je naše pitanje. I to je naš odgovor. Kad bismo bili dosljedni u svemu, onda bi sigurno stvari izgledale drugačije. Ja iskreno kao biskup ove biskupije, koji sam ju sada preuzeo nedavno prije tri mjeseca, ali evo i kao biskup prije i kao svećenik koji, koji prati e, sve ovo, moram reći da je to zbilja jedna bolna rana na tom otajstvenom tijelu crkve Kristove koje se zove crkva u Mostarskoj, Duvanskoj i Trebinskoj mrkanskoj biskupiji. Ako me pitate koje je rješenje, e, ja ga ne znam. Na temelju papinog dekreta jedino, jedno, jedino, ali nisam ja onaj, ne iz straha, ali nisam onaj koji će pod svaku silu i cijenu to nastojati provesti, ponavljam ne zato što se bojim, nego jer smatram i vjerujem da je došao trenutak da svi mi spoznamo da smo pozvani živjeti u zajedništvu i graditi to zajedništvo. Zajedništvo možemo graditi jedino ako znamo tko smo, kome pripadamo i ako znamo kome trebamo u tom svom životu pokloniti povjerenje dosta smo se dotakli i uglavnom su ovo bili problemima o kojima smo pričali i dali ste zaista istrpne odgovore a sad bi malo, malo vas volio pitati o vašim planovima sa crkom u hercegovini <clears throat> dotakli ste se i planova kroz vaše odgovore ali evo konkretna neka, nekih par pitanja je li se planira u crkvi u Hercegovini pozvati neke druge crkvene redove osim Franjevaca? Znamo da imamo Franjevce, oce Franjevce koji su tu prisutni, ajde, pod navodnicima od uvijek. Imamo Karmel Svetog Ilije na Buškom jezeru, ali drugih muških redovničkih zajednica u Hercegovini nemamo. A znamo da su poznati i dobro prihvaćeni u ostatku hrvatskog naroda Isusovci, Salezijanci, pa evo vidimo da se u Hrvatskoj širi i opus Dei na neku svoju specifičnu duhovnost. Pa je li možemo u neko dogledno vrijeme u Hercegovini očekivati nekih od tih crkvenih redova? Ja na to pitanje trenutno ne mogu dati odgovor, hipotetičko je kao što je razumljivo. Ja jedino mogu reći da sam u prijašnjoj biskupi, jer sam bio generalni vikar, imao dosta različitih redova s kojima u koju biskupi i koji su biskupi djelovali i još uvijek djeluju, s kojima je bila izvrsna suradnja. I jedino kao odgovor na ovo vaše pitanje mogu ponuditi svoj stav, a to je moja otvorenost naravno za njihovo djelovanje na području naše biskupije. Hoće li se to moći ostvariti s obzirom na situaciju s duhovnim zvanjima u tim zajednicama i redovima, to je sada predmet svih mogućih eventualnih razgovora i pregovora, ali ponavljam, jedino mogu reći da je moja otvorenost jest prisutna i ja, ja, bih želio da doista tamo gdje bude moguće i koliko bude moguće još, jedan, još neki red sa svojom karizmom bude prisutan na područjima naše biskupije, naših biskupija. A što se tiče školstva i katoličkog školstva u Hercegovini, svjesni smo da nemamo katoličkih školskih centara. Imamo vrtić, koji je, vrtić Svetog Josipa koji je u sklopu karta sa biskupi, Mostarske biskupije i imamo teološki institut. Međutim, osnovnu i srednju školu nemamo, a do, u dosta hrvatskih biskupija postoji osnovno i srednje obrazovano, obrazovanje koje je pod upravom katoličke crkve. Ima li nekih naznaka da bi se moglo u dogledno vrijeme očekivati neki katolički školski centar u Mostaru u Hercegovini? Mnogi su tu preduvjeti potrebni da bi se to nešto ostvarilo. Od temeljnih logističkih do, rećemo tako, pravnih. Ne poznam pravni sustav još uvijek, učim, iz dana u dan upoznajem, shvaćam zamršenost situacije i mislim da e, bi s te strane, ako vi idete nešto planirati, a nemate neku pravnu sigurnost u cijeloj priči, onda je to veoma teško ostvarivo. E, s druge strane, ono logistički, ono što je nama problem, jer većinom su te škole u Hrvatskoj, pa evo recimo u biskupi gdje sam bio u Dubrovačkoj, postoji gimnazija koja je jezična gimnazija koja je veoma veoma na dobrom glasu i ima visoki rating u cijeloj Hrvatskoj ne samo u županiji ali kad govorimo o logistici onda govorimo naravno o temeljno pitanje pitanje prostora pitanje mjesta mi nažalost sa svim onim problemima koje ovdje imamo kojih ovdje imamo nismo trenutno u mogućnosti u ovome času donositi neku odluku ili, ili ići u tom smjeru ponavljam opet što ne znači da nismo otvoreni za to i ukoliko se doista kako se to kaže sve kocke poklope i sve karte slože da to jednom bude moguće bio bih vrlo radostan da možemo i mi ponuditi na takav način jedan vlastiti doprinos društvu u kojemu živimo. Evo, svjesni smo, odnosno pročitao sam iz vaše biografije, ukratko da ste bili predsjednik vijeća za medije u Hrvatskoj biskupskoj konferenciji, pa bi vas malo htio pitati i o crkvenim medijima ovdje u Hercegovini. Dakle, imamo dva mjesečnika koje izlaze u tiskanom izdanju, to je Crkva na kamenu, to je biskupijsko glasilo i imamo od Franjevaca naša ognjišta koji je župni list pa je prerastao te župne okvire, otišao je čak preko više kontinenata. A je li imate u planu nekakve moderne nove medije osnovati ovdje u crkvi i da bi se puno ažurnije to pratilo, neki portal, aj nećemo govoriti podcast, možda je to malo preambiciozno, ali neki portal koji, gdje bi bile ažurne informacije gdje bi čovjek mogao na jednom mjestu naći sve informacije koje ga zanimaju od povijesti do aktualnih zbivanja u crkvi u Hercegovini, u Hrvata, odnosno crkvi u svijetu. Svjestan sam važnosti uloge medija u današnjem društvu, ali i u crkvi. Nažalost, nisam dugo, jesam još uvijek predsjednik, to sam dakle kao biskup postao, je, to mi je, taj mi je odbor, to je Odbor za medije zapravo dodijeljen u konferenciji. U Hrvatskoj biskoj konferenciji, nažalost, nisam dugo na čelu toga odbora i nisam stigao ali sam kao generalni tajnik bio uključen u preseljenje Hrvatskog katoličkog radija gore, tu sam bio izravno vezan uz informativnu katoličku agenciju i ponavljam, svjestan sam uloge i važnosti medija. Za sada sve to ostaje na promišljanjima i nakon tri mjeseca ne mogu, mogu možda definirati ili uvidjeti ajmo reći potrebe i ono što bi eventualno moglo biti ostvarivo, ali sigurno nakon tri mjeseca ne bih mogao definirati i vjerujem da je nemoguće niti nakon nekoliko godina, jer svako vrijeme nosi svoje izazove, u ovome trenutku svakako mediji jesu izazov, imamo trenutno to što imamo, nastojećemo poraditi da evo, i kroz medije, damo taj naš odgovor vjere u ovome vremenu. Da se vratimo sadašnjem trenutku, odnosno danima kojima se nalazimo, trenutno, trenutno smo u adventu, približava nam se Božić. Ova godina je specifična COVID mjere, pa toliko se ne izlazi i nema sajmova, ali prethodnih godina vidjeli smo da od prvi dane 12. već počinje neka raskoš kuhana vina, kobasice, kićenje i tako dalje. Izgubilo se to nešto što bi advent trebao biti nekakva priprava za Božić i onda dan pred Božića uvijek se tradicionalno kitilo na, na badnjaka. Nekako se čini da se sve sada skoncentrilo na taj advent, pa hajmo otići na advent, poznati advent u Zagrebu, prije toga u Beču i tako dalje. Možete li malo našim vjernicima reći što je advent, a što Božić, što bi trebalo, trebalo to predstavljati, a što danas oni rade sa ovim silnim kićenjem i ovim svim što se radi mjesec dana čak prije Božića? Pa mislim da ste kroz pitanje zapravo artikulirali mišljenje možda mnogih koji malo promišljuju o ovoj situaciji. Da budemo jasni, nisam protiv druženja, nisam protiv radosti. Papa Franjo nas poziva stalno da budemo radosni kršćani. Ali u svim tim izričajima, u svim tim očitovanjima vlastite radosti ne bismo smjeli zaboraviti na pravi uzrok, odnosno razlog naše radosti. Naravno, vrijeme došašća je vrijeme priprave na Blagdan Božić. To vrijeme priprave, da, može biti i vrijeme kupovanja darova. I lijepo je kad imamo i to negdje u svijesti. Ali trebali bismo, evo, kao oni ljudi, koji imaju, koji jesmo po tijelu vidljivi, ali imamo nevidljivu dušu, trebali bismo se doista u toj svojoj pripravi malo osvrnuti i okrenuti vlastitoj nutrini i vlastitoj duši. Bilo mi je simpatično, kaže, ove godine neće biti adventa. Bit će. <laughs> Advent je liturgijsko vrijeme koje je tu bez obzira na kućice i kuhano vino, ali je naravno bitno koliko smo doista mi shvatili to liturgijsko vrijeme došašće adventa kao vrijeme priprave na blagdan Kristova rođenja. Tako da ponavljam, uz sve ovo što trenutno prati e, vrijeme adventa i došašće ove godine, sigurno u puno, puno manjoj mjeri ili nikako, e, možda je trenutak, evo možda nas tome ova pandemija i ove koronavirus uči da bismo se ipak trebali okrenuti nečemu što je bitno za ovo vrijeme adventa i došašća. A oznaku ne treba govoriti kroz naše zornice, kroz, naša, kroz naše božićne ispovjedi, pa i kroz taj segment pomaganja drugoga malo većeg osjećaja karitativne raspoloživosti za pomoć drugima i tako dalje. Oče biskupe, hvala vam lijepa na iscrpnom razgovoru i na odgovorima kojima ste dali. Ako imate potrebu možete dati našim gledateljima koji su katoličke vjeroispovijesti poruku za Božić i da tako završimo ovu emisiju. Pa poruka Božića je zapravo poruka svim ljudima dobre volje. I ja bih htio tu poruku uputiti svim ljudima dobre volje. Jer poruka Božića ne može biti drugo nego poruka mira, poruka nade i poruka ohrabrenja. A razloga za mir, za nadu i ohrabrenje imamo u činjenici da se Bog rodio, da nije ispario iz našega svijeta, nego je on doista Emanuel s nama Bog. Prisutan je uvijek u svim našim životnim okolnostima, pa i u ovoj trenutnoj koju prolazimo, a koje će sigurno jednom završiti. Evo, s tim mislima, u zahvalu, evo, za poziv, za gostovanje u ovom podcastu Bure i želju da doista ta Bura više čisti misli i osjećaje i naše nakane da svi budemo zahvaljujući Božiću bolji ljudi i otvoreni jedni prema drugima, ali da sve prema Bogu. Hvala lijepa. Hvala Dragi gledatelji, hvala vam što ste bili s nama, što ste pratili naš podcast kroz ovu godinu. Svim katolicima čestit Božić uz tradicionalni naš pozdrav na dobro vam došao Boži sveto porođenje Isusovo i vidimo se poslije novogodišnjih blagdana. Nebo zaboravite se pretplatiti na naš kanal podcasta Bura, besplatno je. Vidimo se uskoro.